prostor đačkog doma zadovoljava samo osnovne kriterije za smještaj. Udaljenost lokacije od granice sa Hrvatskom bila je jedna od bitnih parametara za odabir smještaja, no ipak premještanje je dovelo do priliva migranata na jednoj lokaciji. Otvoreno je pitanje zbog čega su oni izmješteni ako svi uslovi za njihov smještaj u đačkom domu ne postoje. Radimo na tome da se koliko toliko ovaj dom natkrije, da se ne prokišnjava, a prostora će biti, ja vjerujem, mi imamo neke već planove za smještaj ovih ljudi, tako da ćemo brzo intervenisati možda danas ili sutra u toku dana da ove ljude prihvatimo i da im omogućimo ono što im je potrebno. Premještanje migranata koordinirala je Internacionalna organizacija za migrante, a iz devastiranog objekta staračkog doma izmješteni su na zahtjev grada Bihaća i vlade Unsko-sanskog kantona. Sve je to bilo nekako na dobrovoljnoj bazi gdje su pod okriljem Crvenog križa, Međunarodne organizacije za migracije i službe za strance, migranti dobrovoljno napustili nedovršenu zgradu doma penzionera i isti su smješteni gore u Borićima. Znači, za jutrošnjom akcijom nije bilo potrebe da bilo kakva intervencija od strane policijskih službenika. Ovaj put bez intervencije MUP-a, ali je policija zbog migranata itekako imala posla. Od početka ove godine na području USK evidentirano je 19 krivičnih djela koje su počinili migranti. 8 puta su narušili javni red i mir. Posljednji slučaj koji je šokirao javnost desio se u petak kada je Afganistanac pokušao silovati majku dvoje djece u Bihaću. U ispovijesti za portal krajina.ba napadnuta žena je kazala: suprug je morao izaći na kratko iz stana dok sam ja bila sama u spavaćoj sobi s dvoje trogodišnje djece. Migrant je neprimjetno ušao u stan, prošao pored stola na kojem su se nalazili laptop, mobitel i novčanik. Nisam primijetila da je neko ušao u stan jer sam zaspala. Migrant je ušao u sobu, skinuo se i kada je krenuo prema krevetu probudila sam se. Pokušala sam ga odgurnuti i izbaciti iz sobe gdje se nalaze djeca, ali bio je jači od mene i vratio me na krevet držeći za ruke. Na sreću, žena se odbranila, dozvala muža, te su uspjeli migranta zadržati u stanu do dolaska policije. Za našu televiziju stručnjaci su još ranije upozorili da su među migrantima i oni koji bježe od zakona u svojoj zemlji. Po mom mišljenju to nisu imigranti, nego to su kriminalci koji imaju pare za to i koji na taj način možda peru novac plaćajući raznim bjelosvjetskim hohštaplerima da ih prebacuju preko granice i time ugrožavaju živote i tih ljudi i njihove djece. Vi nikad ne znate šta u jednoj gomili imate. Da će među njima biti i oni koji nisu baš u dobrom odnosu sa moralnim normama, to je jasno. Lokalne vlasti u Bihaću već odavno ne mogu kontrolirati migrantsku krizu. Ranije zakazivani protesti predstavnika vlasti i građana USK pred zgradom Vijeća ministara u Sarajevu odgođeni su nakon što je resorni ministar Dragan Mektić posjetio Bihać. No pomaka nema, stoga su gradske vlasti donijele novu odluku. 26. jula stižu na proteste u Sarajevo.